Dragi HKR-ovci, na vaše i naše zadovoljstvo ovo je ukupno 351. susret. Sezonu otvara kantautor Zlatan Stipišić-Džiboni, pa je bio red da sve započnemo i s očekivanjem pitanjem. Kako sam? Dobro. Dobro je, hvala Bogu, sve živo, zdravo, to je bitno. Ja računam uvijek, smo se mi ne možda nekako i nagodili na tu temu, jer ja sam neki 65-70 tisuća kilometara godišnje za volano, to ti je negdje po prilici, to ti je norma od splitskog taksiste trogodišnja. Tako da, kad gledaš samo to, dobro je, eto, čuva me dobro, eto, ne znam koliko je ovo već 22 godine nisam stao. Tako da je dobro je stvarno, živ sam, zdrav sam, to mi je najvažnije. U djeličak od tih 70 tisuća kilometara za volanom smo se i sami uvjerili. Dan prije snimanja razgovora hitno je jurio u Split, a u Zagrebu je bio nazad niti 24 sata poslije u kasnim noćnim satima. Čemu trpljenje? Čemu strpljenje? Koje najveće Božje čudo možemo vidjeti svaki dan? Što je dobro u velikoj osobini poniznosti? Kako Gospodin oblikuje njegovu prgavu narav? Kako mu pomažu slabosti? Što misli pod milost je nemilosrdna? Zašto bi znanost neke odgovore trebala tražiti u vjeri? Tko je u njegovoj obitelji čudom ozdravio, ali i tko ima veću vjeru od njega? Što su studenti teologije prepoznali u Džibonijevim pjesmama? Zbog čega se ne bi nikada odrekao vjere u Krista? Što je doživio u susretu sa smrću svoga prijatelja? Ovaj razgovor smo dugo dogovarali i podosta odgađali, no s prvim odgovorom, dogovorom, ostalo nam je sugovornikovo jasno oduševljenje i spremnost govoriti o jednoj od svojih najomiljenijih tema, kako je rekao. U svojoj meni to omiljena tema, ali je teško možda toliko govoriti o svome, kako bi rekao, svom duhovnom svijetu, jer je on nije egzaktan, ne može ga čovjek staviti u matematiku. Jer ja moram reći ljudima, bez obzira koliko to nekoga udaljilo od mene, ja moram reći, meni je moj duhovni svijet nije vezan uz folklor, nije vezan niti uz odgoj. Jer ja mislim da me ja jesam odgojen kao vjernik, ali mislim da čovjek kasnije, mnogi su odgojeni kao vjernici, pa kasnije donesu drugčiji izbor. Jel? I normalno je da postoji i oprečna strana, da su ljudi koji su odrasli u obiteljima gdje se ne vjeruje, pa su oni našli svoj put do toga da znaju da nije sve ovo što oko vidi, nego da postoji nešto što oko ne vidi. Nisam nikad vjeru doživljava na taj način da ona meni usađena od malih nogu, nego ja želim duboko vjerovati da je to moj izbor i zbog toga sam možda u tome i čvršći, zbog toga što znam da je to moj izbor. Ja želim znati, želim vjerovati i uvjeren sam u postojanje Boga. Dobro. 1,150,000% da se tako izrazim, sam uvjeren u to. Mislim da svaki dan mi šalje znak da je tu i ja to vjerujem. Iako su izrečene već neke misli, mi ipak nećemo zaobići neizbježno pitanje i misao vodilju s naslova naše emisije. Zašto dakle vjeruje Zlatan Stipišić-Džiboni? U Boga. Naravno. Pa vjerujem, pa zato što on, ja kad vidim sebe i kad poznam svoju narav i poznam svoju nutrinu, i poznan, na primjer, kako sam, od čega sam saznan, kako bi se izrazio malo banalno, kako sam saznan tvornički. Ja sam stvarno jedan čovjek koji ima narav prgavu. Ja sam čovjek koji je po prirodi zlopamtilo, a svojim dijelima i ponašanjem to nisam. Ja mislim da to čudo. Bog napravio od mene nikakvoga, napravio nekoga koji je u stvari socijalan i, kako bih rekao, i druželjubiv, a nisam takav tvornički. Nastavlja. Mislim da je već na meni napravio čudo. A i život mi nosi nevjerojatne situacije. Ljude koji su nekoć tražili moju pomoć ili su mi je nudili. To je obostrano bilo. Ljudi koji su možda u to nekom smislu i kako bih rekao, i prgavi i možda i tako nekako, kako bi rekao, i možda i agresivni, pa su jednostavno se naučili kroz vjeru strpljenju, to je nevjerovatno. Vidiš svugdje kako
je Bog prisutan i kako u stvari od nas čini bolje, kako bih rekao, bolje ljude nego što smo mi sami od sebe. To je, ja ne znam, ja drugih čuda ne trebam. Mislim da je, to je čudo koje možeš vidjeti svaki dan. O sebi govorim takve lošije stvari da bih izrekao kako sam zapravo u ljudima naučio vidjeti bolju stranu i izvlačiti iz sebe bolje, baš zahvaljujući njemu, a ne nekakvoj genetici. Kad ti ponosi taština, vape za poravnanjem računa, treba pronaći milost u sebi. Nije jednostavno. Milost je nemilosredna. Lomi te. Traži od tebe da postaneš bolji od svoje prirode. Milost je nemilosredna, zato što je u naravi čovjeka, u naravi životinje, u naravi svakog živog bića koji hoda po zemlji je da kad ti neko naudi da mu vratiš. A u biti naše vjere je milost. Naša vjera bez milosti je folklor. Naša vjera bez milosti se svodi na fritule i na bojanje jaja. Ja to nisam nikad pristao. Ja smatram da jednostavno vjera je to što mora čovjeka činiti bolji nego što je on po genetici. Znači ono gdje znanost prestaje i nema odgovore, vjera ih mora ponuditi. Znaš, obično ljudi traže u znanosti odgovore na vjeru. Meni je obrnuto. Ja mislim da je znanost ide do jedne mjere i preko te mjere više nema objašnjenja racionalnih, nego su objašnjenja spiritualna, duhovna i jednostavno tako vjeru. Između ostaloga i milost. Zato je milost neopisiva i nemilosrna. Jednom trenutku čovjek kaže stop i ne može ovako sila na silu do vijeka. Znaš, nije to kukavičluk, nego je to, kako bi rekao, nego to Boži prst. Na momentu staneš i kažeš ajmo probati iz početka zagrade ovaj most. A ja to tako vidim. Iako je rekao da je njegova vjera bila odluka, ne može se zanemariti Gibonijevo odrastanje pokraj oca Ljube Stipišića Delmate. Toliko je zadužio ne samo nas Hrvate, već i široki europski kulturni krug svojim ogromnim umjetničkim radom, ali još većom zadužbinom koja se ne može mjeriti, a opet mnogi je znaju smjestiti u kategorije duhovnosti i transcendentnoga. Ljubo je čovjek koji imao čudesno ozdravljenje, zato je on bio jako otvoren jer se čudo dogodilo na njegove koži. Znači on nije ozdravio od skalpela, a i on je ozdravio od velike medicine, nego on ozdravio zbog velikoga duha. To je tako da, sad, je li to utjecalo na mene? Vjerojatno je. Utjecalo na mene da ne spuštam rampe bez veze pred sobom, da ne stavljam zavijese pred oči svoje vlastite, nego da je, to me možda naučilo da tražim i da stvari prihvaćam. Mislim da je to isto strašno važno za čovjeka da u stanju prihvatiti, to znači čudo kad se desi. Zašto ja pričam o čudima? Jer je smisla su svakodnevna. Tako. Čudo je i u našim talentima, daru darovanom od Boga, kojeg treba prepoznati kao takvog i dijeliti ga, ali i puno na njemu raditi, truditi se, biti svakoga dana u svome poslu i pozivu bolji, do kraja. Pa tako i ovaj splitski kantautor koji o svome stvaralaštu govori kroz prizmu vojničkog režima. Zašto? Pita i odgovara. Zato jer mislim da postoji vrsta ljudi koji žele vidjeti gdje im je maksimum. Znaš, imaš sortu ljudi koji voli dati svoj minimum da mu se ništa ne zamiri. Znaš, nema mu se šta za reći. Ni prigovoriti, ni ga se pohvaliti. To je jedan onako jedan ler s kojim se dugo živi i ja to respektiram. Zato mnogo ljudi bira taj put, ali ja jednostavno sam uvijek bio više, kako bih rekao, više sam se razumio s ljudima koji su nisu tili taj svoj život onako provesti u leru, ajmo reći, nego koji su išli vidjeti gdje je taj maksimum. Pazi, to te normalno da te to dovede do situacije kad će se čovjek malo i osramotiti, jer imaš ono u književnosti, ono džilutnuti se, a ne pogoditi cilja. To je još ostalo iz vremena kad su ljudi kopljima gađali. Pa kad baziš jednu i ostaneš bez njega, znači da će ti pas glava, jer će te pogoditi, ali... Ali ja računam da je to za hrabre ljude, nastavlja Gibonij, dodaje da je komforno, ali nije dobro spavati na lovorikama određene razine ugleda do koje dođeš i ne ideš više dalje. Ja mislim da čovjek mora riskirati i čak i riskirati taj trenutak da bude odbačen, ali ako je to u ime toga cilja da upoznaš koji su tvoji limiti, da to čovjek mora raditi. Jednostavno ja to tako malo
vojnički shvaćan i mislim da je to dobro da takvo razmišljanje dovede do toga da čovjek otkrije u sebi Dražena Petrovića, razumiješ, možda da je on napušta parket i trening kad su i drugi igrači, možda ne bi bio Dražen Petrović, tako da vjerojatno i to bilo vjerojatno predmet nekog podsmijeha ili predmet neke ironije možda u trenutku dok se to događalo, ali u konačnici mi takve ljude trebamo jer takvi ljudi mijenjaju stvari na bolje. Na tom tragu je i vrijeme kada je objavio album Noj Narka 1993. godine. Do tada je stvarao uspješnice za druge i čudio se zašto u javnosti ne prolazi i on sa svojim autorskim pjesmama. I odlučio je onda napisati pjesme po svome guštu, za sebe. Sve se pokazalo i više nego uspješnim. Uspoređuje to sa otvorenim pismom čitatelja u dnevnim listovima. Na neki način, kao ti to odašalješ u eter i ljudi najčešće putem, ne znam, radio etera, jer je radio moj najveći saveznik bio puno više nego TV ili tiskani mediji, jel? Zato što oni su u stanju tamo sve prekontrolirati, promijeniti, staviti glupi naslov pa te bude sramota izaći u grad i tako, ali to na radio nema tu, hvala Bogu, moć, nego ima, kako bi rekao, ono što je rečeno, rečeno je. Tako da mi je radio uvijek bio najveći saveznik i svača sam tako kao kad ide pjesma na radio, ono otvoreno pismo. Ona dolazi do osobe koja će ta pjesma biti dosadna. Ta osoba normalno stvara o tebi, kako bi rekao, negativan sud. Imaš, pjesma će doći do čovjeka koja će biti pjesma preteška. Ali ona će kroz svo to more različitih ušiju doći kroz nečiji uhod do srca do čovjeka koji je tvoje sorte. I onda je to totalni, kako bih rekao, uspjeh, jer tvoja pjesma dođe do čovjeka koji je tebi najsličniji i koji te razumije, jer tu je riječ o emocijama. To nije kolumna da priča neke svoje stavove vezane za dnevnu politiku, nego je to, na primjer, moje najintimnije. Ako moje najintimnije neko prepozna kao svoje najintimnije. Znači, mi smo u jednom trenutku bolji prijatelji nego što sam ja s mnogima s kojima sam od rođenja. Tako da, se shvate to kao veliki privilegij da moja pjesma do nekoga može doći i da na neki način stvori tu most i povezanost baš na toj frekvenciji koja je nije racionalna, nego je duhovna. Tako da ja stvarno sam sretan što mi je ovo moje zanimanje ovako da mi dozvoljava u stvari da se ne moram prikazivati drugačije nego jesam. To mi je veliki, veliki, veliki benefit. Gospodine, s velikim sam planovima i s malom snagom započeo. Tada nisam znao koliko košta biti kršćanin i sada stoji pred tobom napola izgrađena kuća. Ptice tuge gnjezde se u njoj i vjetar sumnji zviždi kroz njezine pukotine. Dođi, Gospodine, i izgradi kuću moga života do kraja. Bog u kojeg ja vjerujem, to je Bog ljubavi, to je Bog dobrote, to je Bog koji daje ljudima šansu. Vjera je stvarno milost koja je čovjeku dana. Bez njega nema ni više ni lijepih, ni loših trenutaka, ne možeš bez njega proći. Ja vjerujem da on postoji, ja stvarno vjerujem. I u tom smislu nije mi svejedno. Srce mora biti čisto, srce mora biti puno ljubavi i tad Isus iscjeljuje. Ovo je Zašto vjerujem. U prvoj emisiji nove sezone slušamo drugi dio razgovora na temu Zašto vjeruje kantautor Zlatan Stipičić-Điboni. Vjera je to što mora čovjeka činiti bolji nego što je on po genetici. Znači, ono gdje znanost prestaje i nema odgovore, vjera ih mora ponuditi. Krajem 90-ih, nakon albuma Kruna od perja, Điboni je u jednom razgovoru rekao da su mu se javili studenti teologije Đakovačkog KBF-a koji analiziraju njegove pjesme jer u njima pronalaze sadržaj vrijedan i za njihov studij. Koliko to obvezuje i stvara li kakav pritisak, pitali smo. Mislim, bilo mi je drago zato što, znači, bilo je jedan krug ljudi koji su prepoznali moje pjesmama nešto što sam želio poručiti.
a da to ne bude samo, znači, kao top lista, jeli, da mi pjesma završi na top listi, kako se popne, tako i sađe, nego da je stvarno neko to shvatio na način na koji sam ja to želio. Znači, bilo mi je to, znači, veliki podstreh, ne bi rekao kompliment, nego podstreh, a nakon toga vjerojatno malo i opterećenje, jer sam vidio da mi postoji jedan krug ljudi koji me shvaća dosta ozbiljno, jeli, a ja sam sebe, moram iskreno reći, neću reći da nisam shvaćao ozbiljno, ozbiljno shvaća svoje zadatke, ali ja sebe kao osobu nikad nisam shvaćao ozbiljno. Moram vam reći razliku između antičkog poimanja inspiracije, nadahnuća i renesansnog. Vrlo je važno za ovaj razgovor. Umjetnici su u antici mislili da ne pišu oni pjesme sami, već da im u tome svojim šaptanjem pomažu muze i anđeli, dok je renesansa stavila čovjeka u centar smatrajući da sve to dolazi samo od njega. Što je rezultat toga? Da kad te ne ide u životu, kad te ne ide inspiracija... Nisi kriv sam baš, znaš, nego krivi su mali ovi uz zido šta ti ne šapću, anđeli tvoji. A u renesansi je to dovodilo do toga da se čovjek ide ubiti, razumiješ, jer si imao osjećaj kao ja sam više beskoristan. I je kao što je nekad uzimao slavu sam za sebe, tako je mora i neuspjeh preuzeti sam za sebe. Ovo su renesansna vremena. A ja sam malo antički čovjek, razumiješ, ja i dalje vjerujem da moje najbolje riječi, najbolje misli nisu od mene, nego čini mi se da nekad u pjesmi ono što sam uspio reći, da nikad u razgovoru nisam u stanju reći tako, neću reći duboko, jer to nisu to neke silne dubine, nego možda na tako plemenit način. Tako da čak i kad vi izvučete nekakav stih, taj stih je bolji od mene i meni to ni najmanje ne smeta. Ja nekako mislim da meni ipak to šapće neko pametniji od mene. Ne mislim trenutno na živo biće, ne na nekoga filozofa, nego mislim na ono o čemu je tema ovog razgovora. Mene to strah izgovoriti. Ja nekad mislim da sam ja tu samo antena koja je prihvatila neku misao i da sam ja tako to uspio reći. I jer su moje pjesme bolje od mene. Znači, ne znam se izražavati toliko duhovno koliko nekad u tri stiha mogu reći u pjesmu. Tako da eto, i nekad i ona mi se čini kao, je li to najbolje što ja mogu dati od sebe, vjerojatno je. A na upit kako sebi predočava onoga čije ime ne izriče, ne iz straha, već da ga ne spominje uzalud, Zlatan Stipišić tumači kroz naše shvaćanje prolaznosti vremena. Vrijeme je naime oduvijek i zauvijek. Nije ono započelo od onog trenutka kad je čovjek izmislio sat. Ja vjerujem, kad čovjek shvati da je... Ako čovjek može razumjeti, prihvatiti vrijeme, da može i razumjeti, prihvatiti Bog. Bog je od uvijek i za uvijek. To je to. Uopće nema s njim nikakav problem. I mislim da su neke stvari vezane za njega nedokučive i da u tome nije problem vjeri, nego da su to u stvari njena ljepota. Zato što odgovori dođu, a dođu ti onda kad si spreman. Ja ih tako vidim. Ja neke odgovore sam imao i ranije koje sada nemam. Zato što ne ide ti to u korak sa zrelošću. Zato što po meni vjera i nije znanost. Vjera je vjera. Znači sama riječ ti kaže. Jer, znači ne tumačiti, ne mučiti se, nego samo se prepustiti i onda čovjek je u pravom putu. Vjerujte mi, meni se uopće ne da ni analizirati. Da me netko krivo ne shvati, čak i kada bi svi ljudi svijeta odustali od toga da Bog postoji, ja bih nastavio. Evo da mi neko sad kaže da je znanstveno dokazano da ne postoji, ja bi opet rekao da postoji. Meni je bolje tako. To je moja jednostavno 100%-na odluka. Ja želim vjerovati, gotovo. I ne, mislim, moram vam reći, nema veze što smo mi sad, mi pričamo o temi koja je našim slušateljima prihvatljiva. Čovjek zbog svog vjerovanja često budeš i smijan, jer ti nije baš ljudima racionalno gledano jasno kako je to moguće da ti u 21. stoljeću vjeruješ u stvari koje su, čiji su temelji udareni, ne znam, prije 5000 godina, u našem slučaju prije 2000, ali ono sve što u susret tome išlo nećemo nikad smit zanemariti, bili u krivu. A kada bi me opet netko i natjerao da o svojoj vjeri govorim racionalno, rekao bih da humanije i tolerantnije vjere nisam upoznao, a upoznao sam mnoge kulture, mnoge subkulture, filozofije i svašta što se nudi današnjem čovjeku. Bez obzira koliko nekad ljudi misli da ih ona koči u slobodama, ja dok sam čita Sveto pismo, nikad nisam našao taj problem kočnice. Ja sam našao kočnicu u interpretacijama pogrešnima. Kad ljudi ne žele približiti sebe Bogu, nego Boga sebi,
da bi njima bio razumljivi, pa da počnu tumačiti, oblačiti ga u različite dresove, da bi njima bio shvatljiviji, zato što su ograničeni. Ali ako ti se prepustiš i želiš sebe približiti njemu, ti više nemaš nikakav problem sa razumijevanjem vjere. Postoje problemi kad ljudi pokušavaju Boga obući u svoj dres. To je problem. Tu počnu problem. A Bog nijedan problem nije stvorio, nego ljudi. U nizu Džibonijevih svakodnevnih dokaza, njemu dovoljnih dokaza, o postojanju živoga i vrlo prisutnoga Boga, o jednom je progovorio prvi puta u razgovoru za mjesečnik Veritas prije 2 godine. Zamolili smo ga da i nama nešto kaže o tome iskustvu u susretu sa smrću naših najbližih. Meni je moj najbolji prijatelj je, u stvari je čovjek koji je jedan član moje obitelji, koji je u stvari odgojio moju djecu i kojemu sam najzahvalniji od svih ljudi kojih sam imao. I on je umirao u svojoj kući. I ja sam imao dojam kad bio taj trenutak, taj zadnji dah, da mi njega ne gubimo, da se on nije ugasio, nego da smo ga predali. Ja ne znam to opisati. Da smo ga predali. Kao kad dovedeš dite u školu, ne gubiš ga, nego predaš ga. Nisam možda rekao pravu sliku, jer to nije to identičan osjećaj. Ali nisam osjećao da smo izgubili čovjeka, nego da jednostavno to ja ne mogu vam to objašnjavati. Ne, mislim, ljudi moji, razum i vjera, to je bespotrebno je objašnjava vjeru. Moj sin ima 9 godina, ima veću vjeru od mene. I možda veću vjeru od naših biskupa. Nije to čudno. On vjeruje. On je dovodi u pitanje. On je, ako boli zubi ili ne znam, nešto ga zaboli, ga uho na večer, ja kažem, ništa sine, to će tebi Isus sve. On vjeruje. Ne ide to u zrelost, naglašava HKR-ov gost. Ne ide to uz školu. Ne ide to uz titulu. Ne gubite vrijeme. Ta vjera ide uz vjeru. Meni je to jasno jer sam ja umjetnik. Mislim, bar vjerujem da sam umjetnik, možda i nisam, možda će me vrijeme demantirati, ne znam, možda se pokaže da sam šarlatan. Ja ne znam, ali za sada vjerujem da jesam. Na takav način sve što se događa, događa se zato što vjeruješ, jer ti je dato. Čim čovjek konstruira pjesmu, napravi pjesmu bez duha. On napravi pjesmu koja drži vodu na papiru, ali to je pjesma bez duha. Ti možeš napraviti sve pjesme po zanatu, one su bez duha. Ako nisu inspirirane, ako ti nije dato. Sve propovjede mogu biti pametne, ali bolje da ih nema ako su bez duha. Zato ja ne želim racionalizirati stvari, niti ih želim objašnjavati. One su jednostavno, vjera je tu, ona kad je čutiš, ti si plemeniti čovjek i to je njena svrha. U dijelu razgovora u kojem otvaramo temu molitve i Biblije čuli smo i sljedeće: uvijek, ili kako je on rekao uvijek, dok me neke obveze previše ne rastrgaju i ne naprave stvarnim. Ja mislim da u stvari najveća ubojica vjere su ti šalteri i općine, to ti ja vjerujem. To mislim da je, mislim da je tamo kad nađeš neku duhovnu osobu koja želi pomoć, da mislim pod duhovnu, ne mislim po zanatu, nego mislim duševnu osobu, onda si blagoslovljena da te spasi u toj šumi bez smisla. Udalja sam se u stvari od toga što sam želio reći. Znači, kad je si sa sobom na ti, onda bi bila u stvari najljepša meni: Isuse, blaga i ponizna srce, učini srce moje po srcu svome. Blaga i ponizna srca, sve u tome. Blaga i ponizna srca, sve je u tome. Pojašnjava: ljudi ne znaju pa često brkaju. Biti ponizan ne znači biti ponižen. Biti ponizan znači biti uzvišen. Krist nam je o tome dao jednu vrlo lijepu sliku, da ne sjednemo odmah kod domaćina gozbe, jer bi nas mogao premjestiti na dno stola, daleko od njega, i tako poniziti. Ali ako si sijati dole sam, on te pozove sebi, onda si uzvišen. Tako da biti ponizan, to je velika osobina i blag. Ali šta ćeš od toga? Mi, nažalost, svašta brkamo. Brka ni ja svašta. Ali mi se čini nekako, čini mi se da je kod nas
kod nas, ne mislim na našu naciju, nego mislim na svijet, da se u stvari više koristimo svoju vjeru ili svoju religiju kao identifikacijski nekakav pin, znaš, ono, da mu je najvažnije da se deklarira tako, a možda uopće ne živi u skladu s tim i da nema tu potrebu naći koja je uopće je poruka išla od stvoritelja. Poruka ti je vrlo jednostavna, on je tražio od nas da budemo plemeniti, blaga i ponizna srca, nikakve lupanja šakom po stolu, ne uklapa se to u ono u čemu nas on uče. Ako zaista vjerujete u Boga, bit ćete na strašnim kušnjama i sigurno je da ćete biti ismijani. To je folklor 21. stoljeća, biti ismijan. No neka vas to očvrsne, zato jer je to ispravno, poručuje zaključno i ističe. Ljudi idu toliko okolnim putima da bi došli do onoga gdje vi već jeste, na mjestima na kojima vi već jeste, ako stvarno vjerujete. Ja ljudi ne pričam o folkloru. Mislim da čak ako se čovjek predstavlja kao vjernika, ne živi to, nego je to se samo kao identifikacijski pin i kod, zato što se želi razlikovati od nekog s druge strane rampe, graničnog prelaza, da u stvari vrijeđa vjeru i vrijeđa s tim Boga. Jer Bog nije to od nas tražio, Bog nas traži da budemo plemeniti i milosrdni. Vjera je da te čini boljim čovjekom, da mi koji smo nastali ne znam kako, da jednostavno imaš taj u sebi tu, neću reći svijest, nije svijest prava riječ, nego da imaš tu odgovornost prema onome što ti je dato. Ja mislim da se svaki čovjek rađa sa jednim plodnim, s plodnom parcelom u sebi, da mu se to sjeme primi. I ako ti je to već dato, a to pokopaš, onda to uništiš i izignoriraš, da se u stvari ne možeš se deklarirati kako god hoćeš, ali totalno se ukrije. Mislim da čovjek samo mora živi vjeru i gotovo. Bio je ovo prvi razgovor u novoj sezoni emisije Zašto vjerujem. Na HKR-ova pitanja odgovarao je Zlatan Stipišić-Boni.